never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Hunting Caliber. U današnjem videu tema je kako naštelat pušku za gađat nizbrdo ili uzbrdo. Za sve oni koji ne žele čekat kraj videa, odmah ću reći, znači bilo da pucate uzbrdo ili nizbrdo, pogodak će vam uvijek ići malo višlje, znači uvijek će vam prebacivati puška. Zašto je to tako, ako želite znati, onda ostanite do kraja samog videa. A prije nego što krenem na temu, htio vam se svima zahvaliti koji ste do sad podržali kanal. Evo, došli sam do 1000, sad ćemo biti 30 pretplatnika i puno vam hvala na tom. Ja se nisam nadao uopće da ću doći do tog broja, ali eto, kako kažu, ugodno sam iznenađen i to me još više u biti motivira da nastavim dalje rad. I u znak toga poklanjam 3 vaka noža sa gravurom, znači inicijalima koje vi kažete, ili vašim inicijalima, ili ako mislite nekom pokloniti. A uvjet je za nož, znači da u komentar sam napišete nož i znači svi koji napišu nož u komentar, oni idu u izvlačenje za te iste noževe. A to će biti najvjerojatnije u mom sljedećem videu. Ko što i sama tema kaže pucanje pod kutom. Znači, to znači ovisi da se, recimo sad vi se nalazite, evo pretvarat ćemo se da je ovo neko brdo, neka velika visina i udaljenost neka velika. I sad da pogodite metu trebate naštelati vašu pušku. Kako naštelati pušku? Za to treba nekih par, ajmo reći, treba malo matematike. Prvo što vam trebate izmjeriti udaljenost. Da bi izmjerili udaljenost treba vam laserski daljinomjer, recimo ovak neki uređaj. I kad izmjerite udaljenost, recimo rećemo da je udaljenost do one tamo točke, da je 1000 metara. To je čisto iz lakšeg računanja. Zatim trebate moći izračunati kut. Znači pod kojim je kutom ta meta naspram vas. Kako izračunati kut? Kut, recimo ovaj laserski daljinomjer, on sam mjeri kut. Izmjeri mi. Opcija druga je da pomoću telefona, danas mnogi telefoni imaju opciju da mogu mjeriti kuteve. Znači jednostavno nanišanite telefonom u metu i on će vam pokazati koji je kut. Treća opcija je da napravite, znači recimo dosta sportskih strelaca ima kao kutomjer, znači nacrtan ima notice blok i onda na njem se nacrta kutomjer, zakačite kemijsku komad špage i znači kad objesite dobijete u biti kut. I većina ljudi kad kažu kut, kad mjerimo, sad ovo je ovako, to bi bilo recimo 30 stupnjeva. Međutim u prirodi rijetko kada bude nagib veći od 25 stupnjeva. Ako pogledate recimo brda, sve planine idu, doslovce kad gledate idu pod istim nagibom, osim recimo Strmilitica gdje su. Ili recimo na bauštelama, ako ste primijetili, pijesak. Doslovce uvijek svaka vrpa izgleda jednako. To je neka pravila fizike, prirode, ali već neću dosta to. Kad imate te dve stvari, treća stvar na koju sad kad već imate kad imate udaljenost pravu, nazvaćemo to u biti prava udaljenost. Kad imate kut, da je recimo, uzet ćemo u ovom slučaju neki 34 stupnja, trebate izračunati kosinus. Kosinus, kako izračunati? Jedino pomoću digitrona ovoga, kako kažu, znanstvenog. I kad ga izračunate ovako na 34 stupnja, kosinus je 0,829. Kako još možete, recimo možete da se isprintate, ako imate taj blok što sam ja rekao, tu knjižicu, recimo imate opciju da si isprintate, znači tabelu i za svaki stupanj, recimo od 5 stupnjeva pa do 40 stupnjeva, 45, da si isprintate same te kosinuse. I sad ostaje, znači, za izmjerimo, biti da izračunamo koliko je naša udaljenost na koju mi moramo podesti našu pušku. A to se računa tako da pomnožimo kosinus, u ovom slučaju 0,829, sa udaljenosti koju smo mi izmjerili.
i dobit ćemo udaljenost, ovo je jednostavna računica, znači 829 metara. Znači kad pucamo na metu koja je pod kutom od 34 stupnja od nas, na udaljenosti od 1 kilometra, znači mi našu pušku moramo podesiti kao da pucamo na metu od udaljenosti na udaljenosti od 829 metara. Bitan čimbenik je još u tom svemu da kad naštimate tu, ajmo reći, takozvanu udaljenost za gađanje, znači 829 metara, vjetar bočni morate računati dalje na 1 km, jer taj metak će i dalje putovati 1 km kroz zrak do vaše mete ili do životinje koju gađate. U biti da to malo skiciram, kad pogledate, u biti kad to stavimo, ajmo reći, sve u neki prostor i sad imate, vi ste na vrhu i imate, znači uzmete tamo da je meta i sad to stavimo u neki ovak prostor i povučemo ovu gore liniju. Vidimo da je u biti, azra dosadna, vidimo da je u biti ova gornja linija puno duža od ove donje, a gravitacija utječe na ovu putanju, znači ovu donju liniju. Na tu liniju, na tu udaljenost u biti utječe gravitacija na sam vaš metak i zato u biti uvijek ide prebačaj. Znači kad pucate tako pod kutom, mnogi od vas vjerovatno kod djeca smo gađali vrapce, pa vrabac stoji ovak maltene tik iznad nas i to je to siguran pogodak, opališ onoga u biti profula. I to je bilo sve na ovu temu. Vidimo se u sljedećem videu, mislim da će biti testiranje neke od municije u kalibru 223. To bi trebalo biti negdje video oko Božića, to jest ne oko Božića, oko Nove godine i tad bi trebalo biti objavljeni rezultati ko je osvojio one noževe. Do tad ja vas sve lijepo pozdravljam, želim vam da lijepo provedete ove praznike, božićne koji slave naravno i to bilo to. Ostavio samo share, like i subscribe i vidimo se u sljedećem videu.